Pusti Adiju. Kameru pusti. Daj se, pusti ga. Ošte tu, ča? Aha. To je pederčino mala. Vidim ti imate pička. Pederu. Pusti ga. Pedro, snimaj ga, u glavu ga snimaj. Jupi ga u glavu. Pička ti se zavila. Ganco! Ispusti iz igre! Ispusti iz igre! Ujedi! Ajna, smiri se! Ispusti iz igre! A ja sam kraljica! Da, ti je kraljica. Pusti njega, on je moj, a ti si... Aha, ti si njezin, dobro. Dobro, ti si njezin. Yes, I'm the winner, yes. Yes. Yes, yes. Yes, kako ti je da autograme dala?